Iako je vjernika katoličke vjeroispovijesti u Srednjem Podrinju svake godine sve manje, oni se trude da održe svoju tradiciju i običaje. Ovo je obiteljska slava velika, najveće rođenje Isusa Krista, Sina Božijega. Molim Gospoda Boga da i dalje bude nama na pomoći. Ovom prilikom želim da vas sviju pozdravim, da pozdravim prvo Zvorničane koji su širom svijeta, moje prijatelje, i želim svima blagdane. Među gostima na misi bilo je i pripadnika drugih konfesija koji su na taj način željeli da pošalju poruku o važnosti suživota na ovom prostoru. Evo večeras posebnom prigodom gošća na polnoćki u Zvorniku i posebna mi je čast budući da ja dugo godina pjevam i članica sam zbora Franjevačkog samostana u Tuzli, po vjeroispovijesti sam muslimanka, tako da je to jedna posebna priča. Fra Franjo Ninić, upravitelj župe Zvornik Srebrenica, uputio je čestitke vjernicima i pomolio se za mir. Brinem se pastoralno za vjernike koji žive na teritoriju ovih pet općina Srednjeg Podrinja, to znači Zvornik, Milići, Vlasenica, Bratunac, Srebrenica. Večeras isto ljudima uputiti božićnu čestitku sa željama da u svijetu u kojem živimo zavlada mir prvotno. To mislimo dakle na ovim ratnim područjima od Ukrajine do Svete zemlje i Gaze. Božić kao hrišćanski praznik ili blagdan tradicionalno se proslavlja u krugu porodice i bliskih ljudi.